Poštovani gospodine potpredsjedniče Sabora, kada govorimo o korištenju europskih fondova to je za Hrvatsku itekako važna tema, pogotovo u svjetlu činjenice da obnova Banije i Zagreba ide sporo odnosno gotovo nikako. Novi ministar gospodin Erlić je novi ministar, zadnjih je 3 mjeseca na svojoj funkciji i stoga sasvim sigurno ne može biti kriv za grijehe svojih prethodnika, no ponovit ću da je ovo 5. ili 6. ministar u Plenkovićevoj Vladi koji se bavi problematikom europskih fondova. To samo govori o jednoj nekonzistentnosti odnosno načinu na koji se koriste europska sredstva. A kako se koriste možda najbolje govori podatak da smo od 2013. do 2020. iskoristili tek pola europskog novca, ali ne volim termin europski novac jer to je u konačnici naš novac. Hrvatska masno plaća članstvo u Europskoj uniji i taj nam se novac kroz europske fondove vraća ako ga znamo iskoristiti. No nažalost na primjeru Fonda solidarnosti jasno je da se novac ne može dobro iskoristiti. Za obnovu od potresa teku nam svi rokovi, čak se po ministarstvima i u suradnji sa jedinicama lokalne samouprave prebacuju projekti koji veze nemaju sa Fondom solidarnosti. Navest ću samo jedan primjer. Primjerice, asfaltira se zagrebački Jarun iz Fonda solidarnosti. To je netko ministre dogovorio vjerojatno na razini vašoj ministarskoj ili u nekom drugom ministarstvu i na taj način zapravo HDZ-ova Vlada, HDZ-ovi ministri i Grad Zagreb, gradonačelnik Zagreba Tomašević jedan drugom prikrivaju nered, prebacuju sredstva, nerad i nered, prebacuju sredstva iz jedne stavke u drugu ne bi li se ta sredstva na kraju iskoristila i lažirala određena statistika. Mene zanima što vi o tome mislite budući da bi tu moglo biti posla i za europskog istražitelja budući da radovi na Jarunu idu bez građevinske dozvole. Naravno, stanka će